kamp okuplja hrvatsku djecu iz cijele Mađarske, te kroz vjerske programe prilagođene dječjem uzrastu produbljuje vjersko zajedništvo, učvršćava hrvatski identitet. Prije 6 godina smo imali jedan veliki san. Htjeli smo organizirati jedan kamp vjerskog karaktera. Toga nije bilo u našoj zajednici, ovako na širem području, i svakako smo htjeli kamp na hrvatskom jeziku katoličke vjere. I onda smo mi sa kolegicom Martom Barić-Ronaji u Odboru za vjerska pitanja unutar HDS-a organizirali prvi kamp. Kamp se održava rotacijski svake godine u drugoj regiji. Prvi kamp bio organiziran u Pečuhu, zatim u Santovu, Podravini, Pomurju, prošle godine u Gradišću i sada 6. put u Budimpešti, gdje je okupio 40 sudionika. Ja se zovem Milena Štoković i došla sam iz Pečuha. Zovem se Luka Balić i dolazim iz Salante. Ja se zovem Miminina Bab i idem u Hošigu. Ja sam Johana i došla sam iz Pečuha. Kamp je namijenjen za osnovnoškolsku odrast, to znači od 4. razreda do 8. razreda. Prošle godine i ove godine smo već imali pomoćnike gimnazijalce. Oni su bili sudionici od prvog trenutka, ali nakon 8. razreda u gimnaziji su me pitali da li bi mogli se vratiti i onda su se vratili. Eto, imamo i 5 pomoćnika ove godine. Ovogodišnji kamp bio je na temu putevima Biblije, a sudionici su kroz poučne i zabavne radionice lakše upoznali Bibliju. Mi smo napravili našu staru Bibliju i svi su mogli iz Biblije neki dio, neki odlomak, neke riječi što im se najviše sviđalo napisati na svoju Bibliju. To mogu odnijeti i svojim kućama kao uspomenu. A nakon toga sam uvijek uzela samo jedan dijelić iz Biblije, što sam mislila da je i njima shvatljivo, da mogu s njim nešto i razmisliti i raditi. Danas smo baš uzeli Babilonsku kulu i kad smo pročitali, onda smo zajednički izgradili prvo od čaša Babilonsku kulu, a nakon toga su oni sami bili cigle opeke. Svi smo nosili van stolicu i Agiuć je pravila iz svijeće srce i mi smo sjedili oko srca. Na kraju smo kazala je da rečemo jednu molitvu i išli smo, svatko je uzmio jednu svijeću i puhali smo. A zato smo puhali da to je pitala da u životu na što sve možemo biti zahvalni. Mladi sudionici kampa, osim što su sudjelovali u brojnim vjerskim radionicama, imali su prilike bolje upoznati glavni grad i njegove znamenitosti, ali i njegovu okolicu. Bili smo u Budimu, upravo kod Franjevaca. Fra Vjenceslav Tot nas je dočekao, pričao o Franjevcima, o tom prvom prijevodu i sve onom kako su u Budimu radili ti Franjevci i kako danas funkcioniraju Franjevci. A isto tako smo bili i na drugoj svetoj misi. U San Andreji smo isto pogledali Dalmatine i Hrvate što su oni nama ostavili u San Andreji, a danas idemo u Baziliku, malo trg heroja i sve ono naravno učimo što je zajedničko u hrvatsko-mađarskoj povijesti. Bili smo u parlamentu i svašta nešto. Išli smo sa brodom, jeli smo, kupovali smo. Bili smo na misiji. Što ti se najviše sviđa do sada? Kad smo bili u parlamentu. A zašto? Pa, jer smo vidjeli krunu, mač i zlatnu jabuku. Ja sam tu 6. put. 6. put si već ovdje, znači bila si na svakom kampu? Da. A gdje ste bili jučer? U St. Andriju sa brodom. I reci, je li tvoje škole još došla su djeca? Da, jako puno. Što ti se najviše sviđa u ovom kampu? Ipak dolaziš već 6. put. Da, tu su i prijatelji, da nisam sama. Jesi prvi put u ovom kampu? Ne, tu sam 5 puta. I kako ti se sviđa? Pa,
Tu su prijatelji i sve je dobar. Nekadašnja predsjednica Hrvatske samouprave 16. okruga, a sadašnja predsjednica Hrvatske samouprave Ferencvaroša, jedna je od onih koji već niz godina podupiru Hrvatski državni vjerski kamp. Tu u Budimpešti je zbog gužve ili zbog puno programa malo zaostala vjera. Kao u selima svake nedelje idu, tu moramo malo to napraviti da bude popularnije i zbog toga ja mislim da otkad je to kamp napravljeno, moja djeca su isto u kampu i vidim da su jako zainteresirani i da su otvorili njima oči da trebamo mi to širiti. Kamp je važan ne samo po pitanju vjere, već i za mnoge druge sfere života hrvatske zajednice u Mađarskoj. Zajednica, hrvatstvo, regije naše, prijateljstvo, vjera, Bog, ne znam, mogla bih nabrajati. Zahvalni smo, ja sam pre zahvalna i djeci, a i cijeloj zapravo toj priči, i HDS-u i državi koja nas podržava u tome da možemo te naše projekte ostvariti i da možemo biti svi sretni u tom okruženju. Hrvatski državni vjerski kamp je obišao sve regije, a djeca su se mogla susreti s tamošnjim Hrvatima. Sljedeće godine kamp će se održati tamo gdje je prvi put započeo, u Pečuhu.